Dobar dan, poštovani gledatelji Arena Sport televizije u našoj 27. emisiji Hrvatska košarka. Upravo smo odgledali prvu finalnu utakmicu do igravanja za prvaka Hrvatske i zaista je bila toliko dramatična i interesantna da će serija koja slijedi sigurno biti isto takva. Ovoga trenutka Cibona je povela sa 1-0 i vjerujem da će biti vrlo, vrlo zanimljivo sve do samoga kraja. Igra se u prilično teškim okolnostima, naše dvorane nisu klimatizirane i to je još jedna činjenica koju svakako treba popraviti, pa i kroz ovu emisiju ako ništa drugo. Osim o finalu, a o tome ćemo opširno govoriti kroz naš prvi dio emisije, govorit ćemo o našim mladim kategorijama. Predstavili smo ih u programu Arena Sport televizije u našim prinosima. Crvita je uzela dvije titule, Zadar jednu. To je posebna tema kojoj posvećujemo punu našu pažnju i svakako vrijedi i zato izdvojiti vrijeme u emisiji Hrvatska košarka. Bit će vremena govoriti o ostalim aktualnostima, ali za početak idemo na finalnu utakmicu doigravanja. Bili smo dakle u Domu sportova u Zagrebu i vidjeli prvu Ciboninu pobjedu protiv Crvite. Cibona sada vodi 1-0 uoči druge uzvratne finalne utakmice doigravanja koja je na programu u nedjelju navečer također u programu Arena Sport televizije. Dakle, reportaža sa utakmice Crvita-Cibona. Cibona je povela s 1-0 u finalnoj seriji doigravanja. Nametnuli su gosti svoj spori ritam, zaključali reket i pomalo riskantno pustili protivnika na vanjskome šutu i isplatilo se. Razdoblje između 15. i 35. minute bilo je upravo spektakularno za Cibonu, koja je u jednom trenutku vodila sa 66-40. Pred kraj Crvita je počela pogađati, ali bilo je kasno. Cibona je do 32. minute izgubila samo 3 lopte. Cibona je imala 11 skokova više i čak nestvarnih 27 asistencija, duplo više od Crvite. Pored toga, ponovno su zabili puno trica, ovoga puta 12 uz 50% preciznost. Crviti je teško bez Stipanovića, nedostaju i Katić i Slavica, a Krušlin i Markota nisu bili spremni za snažan ritam. Luka Žorić opet napadački sjajan, 24 koša i 11 skokova. Marko Tomas dodao je 14 uz 5 asistencija i 5 skokova, a Novačić, Bošnjak i Rozić također su ubacili svatko više od 12 poena. Kod Crvite Roko Ukić 22 koša, povremeni bljeskovi Muse i Čerija. Reakcije nakon susreta različite, na početku Ante Nazor, trener Cibone. Možda je prerano došla ta prednost jer rezultirao je pad koncentracije i agresivnu igru protivnika i dobar ritam, tako da se skoro Cedevita vratila u utakmicu. Mi smo zadržali tu prisebnost da jednostavno zaključavamo utakmicu. Mislim da je bila dobra napadačka igra, mi znam moramo biti puno angažiraniji u obrani jer postiš 96 poena, nije baš karakteristično za finala, više se očekivao neku ratničku utakmicu, ali hvala Bogu imali smo dobar ritam pasa, dobar ritam šuta, dobru kombinatoriku. Nismo do kraja ispoštivali ritam igre jer utakmica se igra od početka do kraja, sigurno je to jedan nedostatak na kojem trebamo obratiti pažnju već u pripremi sljedeće utakmice koja je u nedjelju. Volite protivnicima ući u glavu, ušli ste i danas, kao što je bilo u Zadru, sjećam se u polufinalu, ta njihova trica zaista bila loša. Pa dobro, sigurno je da mi imamo taj neki taktički radijus u obrani na koje se orijentiramo, jer zaista Cedevita ima čitavu lepezu ekstra klasa i sad mi ne možemo svi braniti jednako dobro i istina Bog moramo ući u taj neki kockarski dio sporta i vidjeti kako će se odvijati situacija na terenu. Sigurno ste svjesni da je ovo tek prva utakmica i siguran sam da ćete to poručivati svojim igračima? Apsolutno, apsolutno. Kao i ono unutar same utakmice, oni 25 razlike kako može doći u pitanje, tako i ova pobjeda može doći u pitanje ako je ne valoriziramo kako treba. Mislim da je u ovom trenu, u ovoj ranoj fazi finalne serije sasvim besmisleno uopće i misli na neki kapital. Nije dobro što u našim dvoranama uvjeti nisu dobri. Pričali smo s Markom, tu je dehidracija, pogotovo za starije igrače. Treba se obnoviti i regenerirati. Ali svima igračima je jednako, nije nekome bolje, nekome gore. Znači, svi smo u istom košu, što se kaže. Eli, sad ko bude tu najveći fajter, jer rekao sam i u najavi utakmice, možda neće ovo dobiti najbolji košarkaši, nego možda najbolji sportaši, jel tako i na tu teoriju moramo imati spremno. Roko Ukić kao i uvijek nudi trezveni i objektivan komentar. Ja sam u najavi rekao da će ovo biti dobra serija, pritom ne, naravno nećeš reći da će biti duga jer želiš pobijediti što je prije moguće, ako je moguće, međutim očigledno nije i morat ćemo ponuditi puno više toga ukoliko želimo sada mi produžiti seriju,
i uzvratiti udarac, to jest uzvratiti boljom igrom i nadamo se šta prije ući u seriju i izjednačiti. Priča o vanjskom šutu je sigurno priča o kojoj će se pričati, ali čini mi se da defanzivno nije bilo dovoljno energije kod vas. Ili je to dojam? Ha, gledajte, to je dojam, ja bih rekao, jer nismo našli pravi ritam. Mislim da je to najbolja izjava. To sumiranje i tog defanzivnog i ofenzivnog stanja. Mi smo u drugoj četvrtini imali puno energije, mislim, Vilja napravio par nevjerovatnih defanzivnih reakcija, međutim, malo smo žurili u napadu, nismo to najbolje iskažnjavali, te neke prilike koje smo imali, promašili smo dosta otvorenih šuteva, oni uzimaju taj rizik puštajući nas izvani. Na kraju se taj rizik zamalo vrati jer smo na kraju pogodili te šuteve i odmah ušli u rezultat. Ne znam, teško je sad biti pametan kad priči da je 6 poena, ne možeš nikako pričati o nekoj obrani. Sigurno da su nas iskažnjavali gdje god su mogli. Moramo jednostavno, mislim, nema sad tu puno filozofije, možemo analizirati ovo ili ono, mi moramo igrati bolje u svakom pogledu. Inače će biti serija kratka, nažalost, u našu korist, toga moramo biti svjesni. Jedna figura je jako važna, a nedostaje vam unutarnja igra, dubina, Stipanović. Ha, mislim, to je vrlo vidljivo. Ne samo što on nedostaje, nego nemojmo zaboraviti da smo mi već prije mjesec dana ostali bez drugog visokog igrača. Znači, mi čak nema, možda neko neće primijetiti, međutim, nema ni Slavice koji je tu neka alternativa na toj poziciji. Tako da smo dosta oslabljeni na poziciji 5. Prije svega defanzivno, teško odgovaramo Žori na njegovu unutarnju igru gdje on dominantan na razini kojoj god je da igra ovu sezonu. Međutim, to su sad činjenice, ako ćemo se samo to konstatirati i ništa ne poduze po tom pitanju, ne piše nam se dobro, toga mora biti svjesni, ali moramo isto tako pronaći odgovor na te stvari. Nadam se da će se Andrija vratiti, međutim, šta prije, međutim, ne smijemo puno o tome razmišljati, nego svaki od nas koji je na terenu pokušati vidjeti šta više može dati da uzvratimo već u sljedećoj utakmici i da izjednačimo seriju. Marko Tomas ponovno je odigrao veliku utakmicu. Tek je 1-0, ne bih rekao da je nevažna pobjeda, svaka je važna. Mislim da smo odigrali dobrih 3/4. Zadnjih 10 minuta ne bi komentirao, više smo gledali da čim prije to završi, pa eto, skoro na kraju mala drama, neopreznost, ali najvažnije je da smo nastavili sa dobrom napadačkom igrom iz prošle serije sa Zadrom. Cedevita je bilo svojim problemima igrati bez petice, bez dubine, jako teško, gdje su mi puno preuzimali, gdje su oni puno očajničkih šuta uzimali, našu sreću promašivali. I mi uz dobar obrambeni skok smo kontrolirali. Kako se vi osjećate? Pričali smo prije 15-20 dana, vraćali ste se. Možete li izdržati dobro ovu finalnu seriju? Sigurno da je umor tu i uvjeti su sve teže. I ova dvorana i nažalost i Cibona dvorana nemaju uvjete za play-off u kraju 5. mjeseca, početak 6. Ali opet svima su isti uvjeti i treba se i kvaliteta igrača se prilagode čim prije ovakvim uvjetima u igri. Jednostavno, brzo se ulazi u umor, u kiselost mišića. Pa kažem, mi smo dobro odradili, super za nas što nas puno igrača priključilo. Igrali smo dosta timski, svi su dali svoj doprinos ovoj pobjedi i idemo dalje. Iskusna se ekipa, izgubili ste 3 lopte u prvi 33-4 minute, do kraja istina 15. Pa je, naravno, na kraju je bio, kažem, taj umor, ali mi smo kontrolirali utakmicu, znali smo točno što želimo od našeg napada i treba u tom ritmu nastaviti, ali opet kažem, Cedevita je kvalitetna ekipa i znači oni odgovoriti na pravi način. Da, za kraj žilavi su, sigurno će odgovoriti i sigurno će se pripremiti za nastavak, druga utakmica već u nedjelju. Ma naravno, ovo je teška serija na 3 dobivene, igra se non stop, mi očekujemo bolju Cedevitu u nastavku, ali opet, kao što sam rekao prije ove utakmice, da trebamo gledati sebe i dizati još taj nivo. Ovih 96 poena ili koliko je već bilo, jednostavno to nije realno, treba dobiti utakmicu kad se zabije 60 poena. I za kraj direktor Davor Užbinec, koji je progovorio i nekoliko rečenica o Varaždinu kao eventualnoj budućoj destinaciji gdje bi Cedevita u budućnosti mogla igrati svoje utakmice. Čestitke Ciboni, zbilja su odlično odigrali. Mi danas nismo bili na svom nivou. Očito ove ozljede i bolesti koje smo imali zadnja 2 tjedna su ostavile traga. Jednostavno, naša igra nije bila onaka kakva bi trebala se dobije. Ponavljam, danas bilja odlična Cibona.
to je samo prva utakmica, igra se na tri dobivene. Vjerujem da ćemo već u nedjelju biti bolji i da ćemo pokazati svoje pravo lice i ići prema pobjedi i pokušati izjednačiti rezultat. Dobro, vi ste žilava ekipa, prošle godine ste imali 1-2, dakle još težu poziciju i uspjeli proći. Nemate centra bez Stipanovića, nemate dubinu, to je problem? A to je pravo, nije samo Stipanović je taj koji evo, već ga nema neko vrijeme, ne znamo da li će biti spreman za nedjelju osim njega. Markota koji ga treba mijenjati je evo, bio pod temperaturom virozu koju je imao, primao infuziju još jutros, nije dao, tako je Slavica također ozljeda, jednostavno snaga koju smo imali pod košem danas je bila neprepoznatljiva. Vjerujem da ćemo se tu oporaviti, da će to sve biti u drugom dijelu bolje i da ćemo imati ono što imamo da je naša prednost, dubinska igra. Crvita je klub koja usput uvijek gleda prema naprijed, pa tako gledate prema sljedećoj sezoni kako se ojačati, gdje igrati. Čujemo da postoji mogućnost da se igra izvan Zagreba, je li to realno, Varaždin? Pa dobro, to su sad naša razmišljanja, naši početni razgovori, jer evo, mi smo već sad u velikim, ne samo planovima, nego već i pred nekim dogovorima za sljedeću sezonu. Nama je, koliko god je ova Dom sportova je naša dvorana i tu smo domaći, nažalost Dom sportova je jedna stara dvorana koja ne zadovoljava sve kompletne tehničke uvjete i sav komoditet koji bi trebali s jedne strane imati gledalce, a s druge strane i naši protivnici i mi kao domaćini. Naša želja je bila već od prošle godine da Zagreb dobije jednu pravu košarkašku dvoranu, mislim ono što imamo, znači dvorana Dražena Petrovića koja zadovoljava većinu uvjeta i gdje igra Cibona i gdje smatramo da to može biti gradska dvorana u kojoj može biti dom košarke u kojoj možemo igrati zajedno jedni i mi. Mi nemamo namjeru, ne tražimo dvoranu za igranje treninga jer imamo naš zbilja vrhunski centar za treniranje. I shodno tome smo krenuli u razgovor ponovo sa gradom i ove godine da vidimo da li možemo dobiti dvoranu Dražen Petrović, nastupamo tamo. Međutim, poučeni iskustvom prošle godine kada se to nije ostvarilo, tražimo i neka druga rješenja, pa smo evo otvorili razgovore i sa gradom Varaždinom i sa njihovom arenom koja je evo, zbilja vrhunska dvorana, gdje sad grad Varaždin nam otvara vrata i vidjet ćemo šta će u konačnici biti. Ono što sve to radimo je želimo zbilja da bude najbolje ne samo za naš klub, nego prvenstveno i za gledaoce i za jedan da stvorimo jedan pravi košarkaški uvođaj. Dobro, uvjerenja da će ova serija biti dugačka, čućemo se svakako i sljedećih dana. Sigurno se vidimo, nadamo se da ćemo nastaviti niz od prijašnjih godina, ali ovo je s jedne strane, koliko mi nije drago da smo izgubili, s druge strane mislim da je ovo dobro za košarku i da će već sljedeća utakmica pobuditi još veći interes i koliko god smo mi tamo kao gosti, ali pozivam gledaoce da dođu i da uživaju u obostrano dobroj košarci. Finalna serija između Cibone i Cedevite nastavlja se u nedjelju u 20:30 u domu Dražena Petrovića i mogla bi biti izrazito zanimljiva. Doslovce vrelo košarkaško ljeto pred nama. Sve naše selekcije, sve naše reprezentacije počinju pripreme za ono što slijedi na ljeto, a posebno nam je atraktivna hrvatska A seniorska košarkaška reprezentacija sada sa novim izbornikom, sa Draženom Anzulovićem. Te pripreme počinju vrlo brzo i tome ćemo posvetiti pažnju kada za to dođe vrijeme. Bavit ćemo se sada mladim kategorijama. One su već počele pripreme za svoja ljeta. Mlada reprezentacija kadetska U17 igraće na svjetskom prvenstvu u Argentini. Biće interesantan i nastup na europskom prvenstvu u Novome Sadu mlade reprezentacije do 20 godina. Sve su to teme koje možemo povezati sa mladim dečkima koji su se predstavili protekloga tjedna u Sportskom domu u Zagrebu. Juniori Cedevite, kadeti Cedevite i predkadeti Zadra osvojili su naslove. Bili smo tamo, razgovarali sa nekim ljudima i još jedanput predstavljamo tu vrlo interesantnu generaciju kroz osvrt kojega je pripremio Ivan Stipčić. Krajem prošlog tjedna odigrane su završnice prvenstva Hrvatske u mlađim uzrasnim kategorijama. Na dijelu smo imali priliku vidjeti najveće talente hrvatske košarke i neke od, vjerujemo, budućih zvijezda seniorske košarke i naše reprezentacije. U Zagrebačkom sportskom domu, tijekom takozvanog vikenda košarke, odigrani su završni turniri u konkurenciji predkadeta, kadeta i juniora. Kod predkadeta slavili su mladi Zadrani. U finalu su nadigrali Cedevitu s 88-65,
a u sastavu kojeg vodi Jure Ružić briljirao je Duje Brala, koji je ubacio 28 koševa uz čak 20 skokova. Cibona je osvojila treće, a Split četvrto mjesto. Pred kadetice Revite nisu uspjeli doći do naslova, no zato je to uspjelo njihovim samo nešto malo starijim klubskim kolegama u kategoriji kadeta. Najprije su izborili finale pobjedom protiv riječkog FSV-a 86-63. Prijelomna je bila treća četvrtina, koju su igrači Anđelka Matova dobili s 39-11. U polufinalnoj utakmici istaknuo se Karlo Lukačić, koji je ubacio 22 koša te imao 12 skokova i 6 asistencija. Suparnik za zlato bila im je Cibona, koja je u drugom polufinalu u vrlo efikasnoj utakmici pobijedila Split sa 119-107. Već standardno izdvojio se Roko Prkačin s 29 koševa i 13 skokova, a odličan je bio i Sandro Rašić, koji je zabio 28 poena. U finalu zagrebačkih klubova Cerevita je stalno bila u prednosti, ali Cibona se nije predavala. Cerevita je na poluvremenu vodila s 4 koša razlike, nakon treće četvrtine bilo je plus 6, a u posljednjoj dionici igrači Anđelka Matova razriješili su sve dvojbe oko pobjednika jer su taj dio igre dobili s 10 razlike. Nekoliko se igrača jako istaknulo u redovima novih kadetskih prvaka Hrvatske. Uostalom, dvojica su imala i double-double učinak. Sjajni Matej Bošnjak imao je 17 koševa, 14 skokova, a svemu tome pridodao je i 5 asistencija. Izvrsnu igru pružio je i Karlo Matković, koji je uz 18 koševa imao 11 skokova i 2 asistencije. Svestranost je ponovno pokazao Karlo Lukačić, koji je ovaj put imao 17 koševa, 7 asistencija i 4 skoka. Najviše koševa zabio je pak mladi slovenski reprezentativac Rok Radović, 22 uz 9 skokova. U momčadi Ante Samca i u finalu je najbolji bio Roko Prkačin. Vidjeli smo njegovih 17 koševa, 9 skokova i 5 asistencija. Lukša Buljević zabio je 16 koševa uz 3 skoka, a Hrvoje Majcunić upisao je 10 koševa, 7 skokova i 2 asistencije. Treće mjesto osvojio je Split, koji je bio bolji od FSV-a. Od ove generacije hrvatskih košarkaša jako se puno očekuje u budućnosti. A koliko je Hrvatskom košarkaškom savezu stalo do razvoja ovih momaka, govori i projekt Jedinstvene karetske lige, koji su pokrenuli u netom završenoj sezoni. Prema viđenom, sporosta uspjeha. Proglašeni su i najbolji pojedinci. Najbolji strijelac završnog turnira kadeta je igrač Splita Roko Gizdavčić, koji je u dvije utakmice ukupno postigao 52 koša. Za najkorisnijeg igrača Final Fora izabran je Rok Radović iz Cerevite. Slovenac je ponio i trofej sportskih novosti jer su ga najboljim proglasili i novinari. MVP-em cijele sezone Jedinstvene karetske lige proglašen je pak Cibonin igrač Roko Prkačin. I u juniorskoj konkurenciji Cerevita je izborila finalnu utakmicu. U polufinalnom susretu igrači Marka Trninića stvarali su Cibonu rezultatom 103-87. Briljirao je Antonio Giordano s 22 koša, 7 skokova, 5 asistencija i 4 ukradene lopte. Pratili su ga Darko Bajo s 18 koševa i 6 skokova, te Matej Bošnjak s 14 poena i 6 skokova. Ciboni nije pomoglo ni 27 koševa i 10 skokova Roka Prkačina, koji je ovime pokazao da može dominirati i u konkurenciji još starijih igrača. Drugo polufinale bilo je neizvjesnije. Šibenik je stavio protiv Splita s 82-78. Fantastičan je kod Šibenčana bio Toni Nakić, koji je imao učinak od 25 koševa i 11 skokova, a pratio ga je i Domagoj Šarić s 20 koševa i 4 skoka. U finalu je momčad Petra Maleša pružila jak otpor. Dapače, Šibenik je i vodio nakon 3 četvrtine, ali Cedevita je ipak preokrenula u posljednjih 10 minuta i došla do naslova. Bajo s 15 koševa, 7 skokova i 4 asistencije, te Giordano s 15 koševa i ovaj su put predvodili Zagrepčane. Kod Šibenika najbolji strijelac bio je Ivan Gulin s 18 koševa, Šarić je zabio 17 uz 6 asistencija, a Nakić 15 uz po 7 skokova i asistencija. No na kraju nije bilo dovoljno za trijumf. U utakmici za treće mjesto Split je pobijedio Cibonu.
i u konkurenciji juniora podijeljene su nagrade za pojedince koji su se najviše istaknuli. Najbolji strijelac završnog turnira tako je bio Cibonin igrač Dino Bistrović, koji je Cereviti i Splitu kombinirano ubacio 45 koševa. Najbolji igrač prema izboru trenera i stručnog savjeta bio je Toni Nakić iz Šibenika, a sportski novinari kao najboljeg su ipak vidjeli CD Vitinog kapetana Antonija Jordana. Sve u svemu, bila su to tri vrlo zanimljiva dana košarke u Domu sportova. Još smo se jednom uvjerili da Hrvatska ne oskudijeva talentima. Ovog ljeta pomno ćemo pratiti momke do 17 godina. Već u subotu u Svetom Martinu okuplja se kadetska reprezentacija. Počinju pripreme za svjetsko prvenstvo koje će od 30. lipnja do 8. srpnja biti održano u Argentini. U nastavku pogledajte razmišljanja šefa stručnog stožera i jednog od idejnih začetnika projekta Jedinstvene kadetske lige, instruktora Hrvatskog košarkaškog saveza Mladena Erjavca. Mislim da je od početka lige pa do sada do ove završne utakmice da je vidljiv jedan veliki napredak kod njih. Ima puno potencijala i sad samo trebamo raditi dalje. Potencijali u smislu imena, već smo ih puno ispominjali i upoznali kroz našu emisiju. Možda par imena? Ma ne, oni su premladi da sad mi. Mislim da svi oni trebaju raditi, svi oni trebaju doći do svog maksimuma, da li je taj maksimum NBA, da li je Euroliga, da li je Hrvatsko prvenstvo, ali oni samo trebaju raditi doći do svog maksimuma. Dobro, neki su nesporni, ali ajmo nagovoriti toga Matkovića da igra za hrvatsku reprezentaciju, igrao sjajno danas. Pa mi bi htjeli, bio je prošlo ljeto cijelo s nama, mi stvarno u njega ulažemo i bilo testiranje i bio je ovu zimu s nama i mi stvarno smo sa naše strane dali sve, sad je odluka na njemu za koga će igrati, da li će odabrati svoju rodnu zemlju BiH ili će odabrati Hrvatsku gdje ima papire, tako da mi bi htjeli, a nije do nas. Dobro, sve u zraku. A kakva je Jedinstvena kadetska košarkaška liga sada kada smo odigrali sve utakmice uoči druge sezone? Pa dobro, mislim da je bilo očekivano da te tri ekipe koje su bile dominantne po svojim rosterima ipak odskaču, ali bilo je vidljivo da ekipe ovo ispod toga da mogu pobijediti u gostima, da nije to toliko da će samo jedni pobjeđivati kući, nego Pazin je pobjeđivao gostima, FSV je pobjeđivao gostima, Brod je znao pobjediti, tako da Dubrovnik je pobjeđivao gostima. Liga je bila jako zanimljiva, mislim da je to jedan projekt koji stvarno ima budućnost lijepu i ako to nastavimo još malo više animiramo našu djecu, mislim da će biti svake godine sve bolje bolje. Da, sada će se tu uključiti i predkadeti Zadra, oni su osvojili naslov, pa će za razliku od njihovih kolega koji nisu tako dobri u Jedinstvenoj kadetskoj ligi i liga možda sljedeće godine biti još bolje? Pa mislim da je ta kadetska liga je Zadru i donijela da bude pobjednik predkadetske lige, jer je Duje Brajala je igrao normalno tu kadetsku ligu i onda je iz te kadetske lige došao na predkadetski Final Four gdje je dominirao, gdje mu nije niko mogao ništa. Tako da ta kadetska liga je dala Zadru da bude predkadetski prvak Hrvatske. Gotovo svi ovi momci sada idu praktički na pripreme i širom svijeta branit će hrvatske boje. Vi ćete biti sa njima u Argentini na svjetskom prvenstvu? Da, u subotu počinju pripreme za U17 svjetsko prvenstvo koje je u Argentini. Jedan dio ide ovdje, jedan dio ide za U16 koji će biti u Novom Sadu 10.8. Tako da da, za njih treba završiti školu. Kad završu školu počinju pripreme, posvetit će se košarci i onda ćemo vidjeti na kraju ljeta podvući crtu i gdje smo i šta smo. Dobro, za kraj talenata ima, pričali smo o tome, stručni kadar također jest tu, ali treba i na njemu raditi kako bi bili zadovoljni u svakom pa i materijalnom smislu. Pa da, mi pokušavamo stručni kadar razvijati kroz regionalne treninge gdje na svakom treningu su 3-4 trenera, da oni vide kako bi mi htjeli da ti klinci izgledaju, kako da igraju i kako da se ponašaju. I to je nešto što smo već uveli od prošle godine gdje vidljivo je kod trenera da malo mijenjaju razmišljanje kako je bilo. Mislim, ovo je jako dobro za hrvatske prilike, međutim kad izađemo van to je jedna druga košarka u čvrstini, u brzini, u skoku i u snazi. Tako da mi kroz te regionalne treninge hoćemo razvijati trenere, kroz regionalne kupljanje u Vodicama hoćemo, tamo je bilo 9 trenera. Hoćemo ići naprijed, imamo ideje kako da ih još više animiramo, ali nije samo do nas, nego i do njih koliko će ulagati u samog sebe. Hvala Mladene, pratimo klince i dalje. Hvala vama stvarno na ovom praćanju, ovo je bilo fenomenalno.
I to je bilo sve u našoj 27. emisiji Hrvatska košarka. Već sljedećeg tjedna bit ćemo znatno pametniji i razvidno vidjeti kakve su šanse Crvite ili Cibone da osvoje ili ponove sva ona ostvarenja od prije mnogih godina ili Crvito da ponovi naslov prvaka kako je u zadnje vrijeme funkcionirala i kako nas je zapravo navikla. Rekao smo, u nedjelju je na programa druga finalna utakmica doigravanja, dok će se treća igrati u četvrtak ponovno u Sportskom domu u Zagrebu. Toliko za sada o našoj klupskoj košarci. Vjerujem da će u našim sljedećim nastavcima, u našim sljedećim emisijama biti puno više vremena i za A reprezentaciju koja se uskoro počinje pripremati za važne kvalifikacijske utakmice protiv Italije i protiv Rumunjske. Toliko za danas, lijepi pozdrav, ostanite dalje uz program Arena Sport televizije.